Ovo su mitovi istine o mom studiju. Upiši pravni ako si dobar u raspravama. Mit i istina. Rasprava nije nužna za studij javne uprave. Mi više učimo kako se razvijaju politike i donose odluke. Rasprava pomaže, ali nije nužna. Svi studenti javne uprave su barem jednom čuli. Šta ćeš s tom diplomom poslije faksa? Istina. Ali ono što ljudi ne znaju, koliko su mogućnosti široke. Možeš raditi u lokalnoj i državnoj upravi, u nevladinim organizacijama, u školama, bolnicama i drugim javnim institucijama. Ako te pak privlači privatni sektor, možeš raditi u raznim tvrtkama. Tvoja diploma te otvara vrata raznim zanimljivim karijerama. Nitko ne završi tvoj studij u roku. Mit. Sve je stvar organizacije. Studij možeš završiti u roku, pa čak i ranije. Kad završiš studij, svi će te vući za rukav da im pomogneš rješavati pravna pitanja. Istina i mit. Iako ne pružaš pravne savjete, svojim znanjem možeš značajno pomoći građanima u rješavanju njihovih problema. Vi na faksu samo učite zakone. Mit. Zakoni su važan dio studija, međutim i učimo puno više. Učimo kako funkcionira javna uprava, kako se donosi i provodi politike, te kako se upravlja resursima. Karijera u javnoj upravi je sigurna, ali dosadna i neizazovna. Mit. Karijera u javnoj upravi nudi stabilnost, a daleko je od dosadne. S diplomom javne uprave možeš raditi poslove koji zahtijevaju kreativnost i odgovornost, te možeš biti dio promjena u današnjem društvu. Jesi li zadovoljna svojim izborom studija i zašto? Apsolutno. Radim kao projektna koordinatorica za Europsko sveučilište gradova u postindustrijskoj tranziciji na Sveučilištu u Zagrebu i svakodnevno surađujem sa kolegama sa prestižnih europskih sveučilišta. Ova iskustva pokazala su mi koliko je kvalitetno obrazovanje kojim sam stekla na studiju javne uprave na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Kome bi preporučila da upiše ovaj studij? Svima koji žele znati kako se donose odluke, provode politike i pružaju usluge građanima. Ako želiš znati kako funkcionira društvo, želiš biti dio promjena, studij javne uprave na Pravnom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu pravi je izbor za tebe.